Minja. I tako u zvijezde daleke urezah svoje oči. I nebo i zemlja vri, a malo sam im dao. U jednom mahu beskraj slika moga lica, ne letim ja tu svome samo da bih pao. U jednom dahu bezdan samo moja skica. I nosi me vjetar vjere koji diše, a ja u svojoj gori kurja koji čeka. I nije samo pjesnik onaj koji piše i koji grabi putem sudbe kolosijeka. Budio sam se suzan u svojoj tuđoj koži, kovo redove teški u lovnome trenu, u oči gledao vraga kad vatru pakla loži, nosio tvorcu vjeri u sebi ubijenu. I tako u zvijezde daleki urezah svoje oči, sa krstom oko duše, svijeća voštana tinja, stavih svoje rime tamo gdje suza toči, gdje se na kori života ureza samo minja. I voda i vazduh vri, a malo sam mu dao, u jednom svodu neba samo moje oko, ne pišem pismo ovo da bi beskraju slao, na sivom kamenu stoji, i orao i soko, i tako pod štitom vjere, brojim života slike, pod kutmom svoga neba, čuvam svoja čeda, i nekom nevidu mraku podižem spomenike, dok gledam svoju sliku u ramovima leda. I nebo i zemlja vri, a malo sam im dao, u jednom mahu beskraj slika moga lica, ne letim ja tu svome samo da bih pao, u jednom dahu bezdan, samo moja skica. Poštovani slušalci, želim vam dobro večer. Vi ste na talasima Radio i televizije Crne Gore, Radio Crne Gore prvi program, slušate emisiju Luča. Naš večasni gost Miodrag Minja Milačić, da ga predstavim na način kako je to on zaslužio. Rođen je 1978. godine u Podgorici, izdanak majke, učiteljice i oca književnika, postaje jedan od najprodavanijih i zapravo najprodavaniji pisac u regionu. Pisac čija su djela obišla svijet. Ne najprodavaniji pisac, nego najprodavanija djela. Miodrag Minja Milačić je autor koji stvara od svoje 16 godine, ali baš zato što nije bio najprodavaniji pisac, što se nije prodao, on je pisao za svakog na prostorima ex Jugoslavije. Bio on pravoslavni, katolik, bio on musliman, bio on Crnogorac, Srbin, bio Slovenac, Hrvat, Makedonac. Uostalom, nešto ćemo i o tome reći. Za 30 godina njegovog stvaračkog opusa rođeno je 15 zbirki poezije i jedan roman, Slomini stih 2006. godine, Molitva za snove 2008. godine, Između kletve i molitve 2011. Zatim Slike života 2012. Borene ikone 2013. Barka 15. Temelji 16. Kosmički Vijena 17. Ljubavna poezija 18. Znači Tron 2019. Umireš li opet 20. U omotu tišine isto 20. Kruna 2021. Minja 2022. I 12 poglavlja duše 23. godina. U pripremi je u stvari već je u PDF-u, jako se ne varam. Znači to je najnovija knjiga koja se zove Sve moje osame, svi moji osviti. Diplomirani je ekonomista, čovjek koji ga ste sada čuli, umjesto onog dobroveče. Trenutno je specijalizanta poslovne i civilne bezbjednosti. Inače je član Udruženja književnika Crne Gore od 2008. godine i predsjednik književnog kluba Temelji Podgorica od 16. godine. Dobitnik je više međunarodnih nagrada. Lirski glasovi 14. za pjesmu Platno tvoje duše, Puškinova nagrada na konkursu Sila slova 2018. za pjesmu Ostrog i Gramata 2019. za dijelo Ljubavna poezija koje je prevedeno na ruski jezik. 2024. godine u Makedoniji je od udruženja Feniks dobio najveću nagradu za životno djelo, Makedonski Feniks, nagradu koju su dobili
makedonski velikani, prvi predsjednik nezavisne Makedonije, Metodija Adnovčenko, književnik Petre Mito Andrijevski. Sada na internacionalnom tradicionalnom festivalu zajedno za Skoplje, to je bilo jednoglasnom odlukom žirija, udruženja Feniks, proglašeni iza laureata festivala za 24. godinu, dobivši nagradu Zlatni Feniks za svoju pjesmu Ako i kada. Poezija mu je prevedena na više jezika, njegov djela se nalaze na skoro svim kontinentima, zastupljen je u više antologija, bavi se i radom koji je prije svega humanitarni. Djelo Kruna, koje je posvećeno pokojnoj majci i svim majkama, je djelo koje je blagoslovio Ostroški manastir i koji je vjerni narod dobijao uz blagoslov, što ima veću težinu od bilo koje nagrade. Sve moje osame, svi moji osveti je njegovo 16. djelo povodom 30 godina stvaralaštva u kojem se nalaze sva njegova poetska i prozna djela. Živi stvar u Podgorici, ova i jubilarna knjiga je posvećena njegove familiji. Otac je dvije čerke, Nikoline i Jelene, i suprug blizu 20 godina. Ja mislim da je to rijetkost za današnje doba. Pored jubileja 30 godina pisanja, obilježava se i 20 godina od prve zbirke i 10 godina od osnivanja književnog kluba Temelji Podgorica. Nisam ništa preskočio, mislim da je nažalost ekonomista, mislim da je ekonomista i njegov otac, pisac je njegov otac, učiteljica je bila njegova majka koju ćemo kasnije spominjati, a inače da ne zaboravim njegova ćerka, ako se ne varam, Elena, sa 14 godina izdala 2 knjige na engleskom jeziku. Evo, posle ove poduže najave, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, dragi Miško, dobroveče svim slušalcima prvog kanala Radija Crne Gore. Hvala ti na ovoj predivnoj najavi. Moram te priznati da je ovo prvi intervju u Crnoj Gori od početka moje književne karijere. Ove godine će biti, kao što si rekao, 30 godina rada i jubilarna zbirka koja će nositi naslov Sve moje osame, svi moji osviti. Nisam slučajno izabrao tebe kao autora emisije, niti sam slučajno izabrao emisiju Luča, jer značenje te riječi i tvoje emisije nije samo snop svjetlosti, baklja, luč, već ja to tvoju emisiju gledam malo drugačije u smislu naše duhovne vertikale. Tvoju Luču i tvoju misiju zajedno sa ljudima koji su dio ove divne emisije gledam kao oganj u našoj kući, na našim jakim temeljima, vraćanju počecima i pragu, traženja sebe u tamnini i paljine toga vječnog plamena nazaretskog. Luču smatram kao borbu protiv zla osvijetom i na kraju Luču smatram onom iskrom iz badnjaka koja se najviše primakla nebesima, rijetki imaju šansu da gledaju u te snopove otvorenih očiju. Suština je tu u svima nama, samo nam treba vjera i nada da se uspenjemo na taj stepenik vjere i zagrlimo sunce, a sunce je ljubav, a sunce je Bog. Još jednom hvala na pozivu, a ja se nadam da će ova noć emisija proteći u jednoj milosti i da ćemo bar malo zaintrigirati slušalce širom svijetu. 16 godina napisao si prvu pjesmu. Ja ću da te zamolim da počnemo sa tom pjesmom koja je rame uz rame sa nekima iz ove zadnje zbirke, što dovoljno govori da ne postoji odrednica dijete, doli i dijete i odrastao čovjek nalaze se u onoj iskri koja se lučom može nazvati. Da čujemo 16 godina. Ako ne bude kasno. Još jednom zasijaj, ovu noć usnulu probudi, jer s jutra kada nas ne bude, samo će svijeće da blante. Živi, jer život leti, i kao ptica bez krila ojačaj, uzleti. Čekaj me, jer ljubav ne prolazi, i ako me ne bude, u mukloj tišini prošete i napiši pjesmu o meni. 16 godina. 16 godina. I dobro. I onda krećeš na jedan put koji je put pravdanja i gena, ali i rađenja zova psihogenetike. Onoga što samo iskra
božanstvena može prepoznati i donijeti sobom. Ovo je zamišljeno kao autorska večer. Izabere ti šta ćeš sve saopštiti večera slušalci. Još par pjesama iz te prve zbirke koja je trasirala moj put u poeziji i slomljenu stiha. Baš kao što sam naziv slomljeni stih nosi ta prva zbirka od koje je krenulo sve, zove se i pjesma Slomljeni stih. Kao što se rekao, 20 godina od prve zbirke, 10 godina od kluba, zaokružujem s ovom jubilarnom zbirkom i mogu vam reći da sam ponosan na te plodove rada i na ono što mi je poezija dala u životu, to je da živim poeziju. Slomljeni stih. Studeno oko u ruci, sivo se smije iz zora, psi postali vuci puče i posljednja kora. Duša nazdravi nebu, bijele nade još zovu, gladan prkosi hljebu, drhti odžak na krovu. Ode i lasta za uvijek, crno sruši tad krunu, stiže i suza osmijeh, uzdah, podiže bunu, uze i ruka grešno, okove kojim se kiti. Nebo što ti je tisno tužno je vezu se niti, sagnu i bo glavu u noći crvenog pliha i tužan primi on slavu na rubu slomljenog stiha. 16 godina. Da. Skoro pa nevjerojatno. Da čujemo iz iste zbirke. Iz iste zbirke ovo se može reći da je pjesma posvećena mojoj domovini, Crnoj Gori. U istoj zbirci ima dvije pjesme koje su iz tog povoda. Rođeni da brojimo suze. Gladna je zemlja moja, nazebla, bolna, napaćena, tužna, preputa onih koje zovu svojom, a ne znaju njen kamen, draču, vatru, ne znaju slijepu želju, pokleklu nadu, zaboravljen put, tuđi barja koji nam pombalsi misli. Nismo mi rođeni da nosimo dva krsta, dva jezika i dva neba. Rođeni smo da znamo čiji smo, gdje su nam kosti džedova, prađedova. Rođeni smo da brojimo suze dječije, a ne kuršume, braće svoje. Nije čast biti pastir tvoj, na ovom mjestu gdje su slike i ikone pustile suze, šalješ nam znak Bože. Sa kime da postimo, molimo, sa kime da se pričestimo, kad se svi zovu tvojim imenom. Oprosti što se mole oni što okreću leđa vratima tvojim. Nisam ovu zemlju kupio, bila je tu kada sam prvi put ugledao svjetlost. Nisam ovu zemlju prodao, moja je ovo zemlja. Prodaju se samo riječi, drugovi, kumovi, otrovi, bolovi. Prodaju se ničije služe za ničije sreće. Često pomislim na tebe kada se plašim od bola, snova. Sjetim se tebe kad poljubim čedo svoje, kada mu poželim zdravlje, kad uđem na kućni prag i osjetim sreću, uvijek si tu Bože. Ne vjeruju samo oni koji dolaze u hramove tvoje, vjeruju oni koji te nose u sebi. 16, a može biti sa 61 ne bi sigurno snagu izgubilo, ali da čujemo još jednu pjesmu iste zbirke. Slomljeni stih. Crna Gora. Uzmi malo ove zemlje crne, namučene, bolne, kamene do svoje duše, mokre od suza koje ne nalaze put ovuda kuda smo pošli. Obična ova noć, satkana od crnih misli. Idi i ne zatvaraj oči pred otrovom, ponesi mač i krst. Samo se mole oni koji nošte žig svevišnjeg. Težak je tvoj put, sirotice, majko, mučenice. Teška je svaka tvoja noć, mjeseca puna. Samo si ti plaha i odbolovana. Puna zmija, vukova, ptica, otrova, jauka, cvrkuta. Na zeble sreće, prepuna straha da ne izgubi ime, kojim se zvala vjekovima. Neće ti uzeti ništa. Branili smo to drugog od sebe samih. Nisam iskopao mač svoje loze, jer mirno teče krv u meni, zemlja moja. Ovdje su kosti zarasle za temelj. Neće te ubiti mrak u nama, jer tu je našao stanicu. Ti si mi dom i rod, moja zemlja crna iz koje nikoše naši grehovi. Ko ima ključ od ove tamnice, ne slušaj one riječi koje te slave, ja te samo volim, sanjam. Ogrni plašt
i postani opaka mati, sanjeva rosa pala na prozore naše sreće. Ovo je tvoja pjesma satkana od gromova brda, livade od jaganjaca, nevina je svaka misao, iako je teška kao olov u mesu, sokole moj, kada te napuste, onda si samo njihova jedina rana, kada se vrate, onda te kunu, jer si im so na ranu. Zašto ti ima kad moraš biti svačije i ničije, mati moja? Ponekad se pomolim za tebe u hramu poezije. Pa ja bih rekao, nevjerovatno, za 16 godina nevjerovatno, ali vjerovatno kada se vidi da si u kompletnom svom opusu držao jednu priču koja pripada onomu što smo na početku i samo rekli, a to je iskra. Ali prije nego što nastavimo priču, ja bih za kratko jednu zanimljivu priču vezano za fizički odlazak tvoje majke s ove planetice iz ove naše dimenzije i u jednom trenutku ti si trebao i bio si mjestu gdje je ona tražila da se grumen zemlje nađe prilikom njenog fizičkog odlaska s ove planete zajedno sa njom. Na naslovnoj strani knjige Kruna nalazi se upravo to što ćeš nam sada ispričati gdje i kako si našao. Znači, moja majka je pošla na neko bolje mjesto u maju 21. godine i neposredno prije nego što je moja golubica pošla na drugi dan Vaskrsa, gdje njena duša nije lutala 40 dana, nego je znala brzo da nađe ona bila vrata iza tasa Arhangela, Viteza, Serafime i Vojvode. Imala je dvije želje. Prva je bila grumen zemlje i druga je da nađemo nešto od fotografija iz te kuće u kojoj je ona rođena i gdje sam ja prohodao. I došao sam u Mokrin, u Banat, u Vojvodinu. Pokucao sam na prozor, jer se tamo kuca na prozor, a ne na vrata. Niko nije otvarao. Ja sam nekako bio razočaran. Pošao sam preko puta groblje da posjetim grob babe i džeda. Ponovo sam se vratio i onda je izašao neki dječak. Zamolio sam ga da uđem i da uzmem grumen zemlje, da prošetam tom avlijom kuda sam i krenuo da pravim prve korake i zamolio sam ga između ostalog da me pusti da prođem sam kućom. To nije bila unutra više ona ista kuća pošto je renovirana, ali ja sam vraćao sjećanja. Obišao sam prvu, drugu sobu i u trećoj, koju smo zvali stražnja soba, našao sam između ostalog iza ormana ikonu Svete Petke Paraskeve, koja je stara preko 150 godina od moje bake Vide. Ona je rekla, ako bi slučajno našao, mislim na pokojnu majku, tu ikonu Svete Petke, pokloni je crkvi, a ne, nisam je to tu poslušao, već sam tu ikonu, naš Sveti Gral, donio u Crnu Goru, u Zagoreči, stavio je izviše kreveta gdje je ona bolovala i sada ta ikona predstavlja naš Sveti Gral, naše porodice, gdje se mi, moji brati, naše familije skupljamo i vraćamo sjećanja na našu bilu golubicu Anku. Zbirka Kruna i naslovna je upravo to što si našao i to što je bijeloj golubici ipak bilo značajno da je odlučio da te posjeti u snu. Taj detalj je važan. Taj detalj je mnogo bitan i kad smo ja i brat pošli do njene vječne kuće da stavimo taj grumen, kad sam ja postavio na to posebno mjesto tu ikonu Svete Petke Paraskeve, legnem da spavam onako rasterećen i sanjan san koji ja zovem paralelni život u posvijesti gdje mjesec čuva stražu. Ona je u mom snu mlada, lijepa, uhaljena na tufne, a ja sam dijete. Ona prilazi, smije se, pokriva me i kaže sada možeš mirno da spavaš. I evo jedna pjesma koja je nastala
prije svega toga, posle smrti moje majke Anke, nemate više. Ime je više nego ikada, ne postoji hladna ploča niti vrijeme koje može odvojiti. Nemate više. Nemate više, zemlja te ostavi muka. Na vrata raja stigla si u blage dane, nema ni boli, nema ni teške rane. Milo je naše lice, tvoje najljepša ruka. I taj grume ravnice pokriće tvoje sjene, i one ruže crvene koje na tebe sjete, plače o meni, majko, ono tvoje dijete, žive vječito, mila, najljepše uspomene. Nemate više, prazna je tvoja soba, traže tvoji izdanci nebu okrenuti, a tebe primili, mila, oni beskraja skuti, uzeli tvoju dušu iz uravnjenog groba. Tu si, nestale suze, osjetim tvoje biće, ta tvoja staza nije više staza od trnja, grije te, majko moja, neka nebeska dunja, dok izdaleka ljubiš tvoje voljene ptiće. I jutros sve na tebe opet, majko, miriše, ostrva naša sreće su livade od cvijeća, trag boštane suze od upaljenih svijeća, mastilo moga srca tebi pjesmu, što piše. Da. I to biše pjesma Ani, Anki? A Ana je ono kako se mi na ovim prostorima Anki obraćamo, ali je interesantno da se ti pišući i taj stih i govoreći taj stih ipak napravio tu razliku između onoga što je okovano u zemnom i onoga što je na putu samo što se oslobodilo iz okova zemnog. Ali kada si ti pošao i donio taj grumen i donio to što je bilo negdje tamo iza, a ovdje na naslovnoj strani, ipak je ona nastavila da te brani. I poljubac u snu došao je sada mirno spavaj. Ali mirno spavanje je i dalje po zaštitom. I ta pjesma je našla svoj put i ono te, nadam se, čula ovoga trenutka. Ono što je zajedničko i tebi i meni, i našem svjetlosti, našoj sjeni, je da pričamo o istom na različite načine. Interesantno mi je što radi sinhronicitet. Moj najmlađi sin zove se Vid, a tvoja baka, ako se sjeća sada dok se pričanja, je Vida. Vida, yes. Tako da je moj otac Vidak i taj Vidov dan Pa Vide po Vidov dan. Da, yes. I da bi to bilo dio priče sinhroniciteta. Eto, ako ti ne smeta, sad da nastavi. Idemo na nešto što ti sam izabereš u ovoj autorskoj večeri. Introspekcija koju dajem kroz pjesme o ljubavi i duhu je kao odraz duše u ogledalu. To nije sirova ljubav, to je otvorena ljubav Svetog Duha koji upali dušu kao kandilu. To je vanvremenska ljubav jer nema granica, beskrajna je. Ako se nekada budete odlučili, smogli snage da pročitate svoje zapise duše, budite spremni za velika iskušenja. Ne zbog toga što će vas nešto boljeti, već zbog toga što ćete sebe ogoljeti. Samo tako sa tom spoznajom, samo sa mjerom svoje težine čestice duše, znaćete čiji ste sin. Ne zemni, već nebesni. Ne lomite okna i ne bježite od istine, kakva god ona bila. A ja bih sad pročitao jedan tekst koji sam pisao sebi kad sam htio da zaokružim ovih 30 godina rada u ovoj novoj zbirci. I evo, premijerno ću to pročitati kod tebe. Puno puta sam govorio da je svijest vrh ledenog brijega. Svijest je savršenstvo uma kontrolisano razumom. Sve ono oko toga brijega je podsvijest koja je dubina u kojoj se oslikavaju svi naši albumi koji su ostali urezani. Ne, podsvijest nije riznica datuma i crna kutija prošlog dana. Podsvijest je i nagrada i kazna.
onaj mač sa 2 oštrice koji ne možemo vući u korice krvavih ruku. Ona se ne briše, ona se taloži. Poslije se naš drugi život, paralelno kome mjesec čuva stražu, to je drugi život koji zovu san. Kažu, da niko od naučnika nije došao do definicije i suštine sna. Ja, draga moji, jesam jer sam u tom paralelnom životu godinama hodao otvorenih očiju. Neko ovaj moj hod zove snoviđenjem ili nekom vrstom iluzije kroz premotavanje doživljenog. Ja sam živio u snu i svoja djela pisao u tom drugom životu svaku noć do zore, kada se smjenjuju mjesec i sunce u obzoru i obdanu. Ja imam genetske predispozicije da ređam vrijeme, ali sad svoj hod prepisujem daru. Nije svakome dato da bude u tom plaštu tantal i vjesnik koji kroz breme i mastilo koje curi na Božijem vrelu pronese istinu. Neko bi rekao da sam se uzdigao, umislio, predstavio sebe posebnim u ovoj koži koja nije ni malo laka nositi na ovim kostima sivim kao ovaj kamen pod nokomova. Kada vam Bog daruje da preživite i proživite kroz nekog i sreću i tugu, onda ste sin iskušenja. Spava dijete u ulovnoj kolijevci i nina se vjekovima sjedo, a mlada u svom biću. Sve naše majke su Marije, su zbog nas gazile trnje i rezale uvojke kako bi nas jake pustile. Tako i pjesnik pustio da zrelo grožđe pomeđu redova dostigne vrenje. Izlilo se vino i stajalo 30 godina da dobije tu patinu i boju koja je simbol Isusove krvi. Izlilo se da kaže istinu. A šta je hod pjesnika koji ima svoju misiju sam istina? Kada se taj bunt pjesnika pomiješa s istinom, dobije se orfejska moć koja iz mraka može izvući tu iskru, tu luču koja nas čuva i vazdiže i pravi paralelu sa nebesnim i to onu pravu duhovnu vertikalu. Ostavimo za sebe sve one horizontale koje su sličile na busen, kome ne da korov da se uspravi. I sva ta moralna postrnuća i klonuća su naše iskušenja dok se borimo i vjerujemo, dok se ne predamo i ne izdamo sebe. I ja sam ovu jubilarnu knjigu spojio nakon 3 decenije gdje sam kroz poeziju i prozu pravio podvige, ne u smislu književnih nagrada i dostignuća, već kroz vraćanje zalutalih duša na pravi kolosijek. I nije se vratila jedna duša, vratilo se više njih i ova djela podigla na pijedestal spasenja. Ova jubilarna knjizi ne trebaju nagrade, zahvalnice i zlatne plakete. Prolazi kosmičkim putem kroz kosmički prah riječ veća od riječi. Prolazi riječ koja opominje, priti, reže, ranjava, mori, boli i voli. Prolazi kroz hristilište kao sinonim čistilišta, dovodi do osvite i svetilišta. Možda ste upravo pomislili da se pjesnik gordi sa ovim redovima, uzizanjem samoga sebe kroz redove kuca na rasta prelesti, ulazeći u smrtni grih. Ne umije to dijete usnulo u kolijevci papira, niti zna plesati sa nečistim, jer je daleko od nevjere i od nečega što bi moglo da ga zavede. Ne umije to sin obala kome su virovi i buj se nosili slomljene prance kao kockice mozaika života. Spojio to pjesnik i pokazao sebi vama da vidi dalje više, da zna da probudi, da ne da okasni vjerom ponešena nada u bile kočije. Previše sam rekao u predvečerju ove jubilarne knjige. Nisam se smio rasplitati. Nije mi žao. To je ta luča. To je taj vječni plamen u meni što i u mraku i osumi pravi osvit. Kada budete čitali sve ove moje redovi, kada budete izvukli zlatnu riječ iz krčaga duše, koje je značenje ljubav, onda ću vam priznati da ste u sebi upalili svijeću koja ne može dogorjeti. Ta svijeća koja ne može dogorjeti ujedno je dio ove priče, pjesme, ovog zova za one ko smije i ko ne smije, da čuju šta će biti, a tajne nema koja će se kriti bijahu Isusova riječ. Ali ovdje si spomenuo nesvjesnu priču i mač koji krvavih ruku neće u korec. Ali u tome si prepoznao nešto što dan prije ovog našeg druženja bijaše objavljeno u National Geographicu i kaže: spermatozoid jedan u susretu sa jednom ćelijom nosi svaku informaciju oca koji ga predaje, čak svaki stres, čak svaki užas na njegovom putu i čime se on hranio, da li je trenirao ili ne, da li se borio ili padao, da li je depresivan ili ne,
i to predaje. Ali gledam, tvoje djeca nose, izgleda žig koji im nastavljaš predavati kao Luče što se predaje i evo Elena u 14. godini ponovo piše. To je taj žig koji kaže nikad više da bude nešto tiše od onog glasa koji zbori i ne želi nikoga da mori. To je taj mač u korice i ruke koja odbija da bude krvavo. Tebi čast za ono što si napisao, a izbor tvoj slijedi. Ostaje neko da se za nas moli. Ja sam toga mišljenja da i kada je čovjek pred nekim ambisom života i kada sjedi na nekoj truloj gredi, i ako je izgubio volju i ako misli da ga je Bog ostavio, da ipak postoji neko da se moli za njega i da ga voli. I ponovi naslov. Ostaje neko da se za nas moli. Još krvava noć ne dojavi, dok čekali smo krik u osami, skupljali smo suze od očiju krali, a na žulj života kao da smo stali. I evo pun mjesec okrenu nam zube, da struši nam snove ako smo i snili, u daljini čujem sirene i trube, na kocki smo ili mrtvi ili živi. Zapališe kući i zemlje uzeše, grobovi nam tad ostaše sami. Kolijevke suzom zadojiše, jesmo li to, Bože, svi u tvojoj drami? Ostale je sjeta, ostale su boli, tišina što staklo duša nam polomi, manastiri, crkve i zlatni krstovi, ostao je neko da se za nas moli. Taj koji je ostao za nas da se moli, taj mora i tu poeziju da voli, jer ako je ne čuje, makar bio i svešteno lice, kraj je njegove priče i kućine i trice su njegove maske, makar kaka se svetim zvali, u hramu je put, ali ne onog koje šljam zazidan u hram, nego one mjere koje su božanske, ili jesu ili nijesu, ili te ima, ili ćeš zboriti i tvoriti, ili ćeš lagati i sa lažju definitivno mrijeti. Ali ti si se ovim pjesmama opredijelio istini. Slušamo narodnu pjesmu. Ko sam? Ko sam nego sin Boga? Ko sam nego grešnik, čiji kada me na dvije strane vuku, kao nekog ptića promrzloga, i ko sam kad postak samo tuge pjesnik i umjesto tvoje tražim neku drugu ruku. Ne mogu mi ništa kad oklop vjere nosim, ko sam ako strnilu se predam, niko sam ako svoju dušu pustim, ako živ ne živim, ako milost prosim, i kad svoju slavu drugim okom gledam, ko sam kad sam sam pod oblakom gustim. Tvoj sam kada me tebi svjetlost vuče i kada ikoni suze teške opet drišem, tvoj kada me neki vjetar vjere nosi i kada rijeka sudbe lomi kada huče, tvoj kada samo živim da sveti vazduh dišem, kad vidim novo jutro tek u bijeloj rosi. Ko sam kad sveto drvo svoje kući kidam i pravim žižak ognja da bude vječni plamen, i ovaj tužni petak se tvoje muke mučim. Ko sam ako u krilo vjere ko sveto čedo ridam, ko sam ako je biser taj sivi kuće kamen, i ako ih svoje gnijezdo i svete knjige učim. Ko sam ako me boli sve ovo što nebo plače, što gledam kako se braća kroz crni oros preže, i ko sam kada ne znam da ovo sunce vratim, da stavim svoje grudi na crne okidače, i ko sam kad nisam tu, kad duši nam je teže, ako tvoj, Gospode, trag ne poznajem i pratim. Ko sam nego sin Boga, ko sam nego grešnik, čiji kada me na dvije strane vuku kao nekog ptića promrzloga, i ko sam kad postah samo tuge pjesnik i umjesto tvoje tražim neku tuđu ruku. Ko sam, što sam, ja sam samo sanjar, čiji pogled gasne u megli, nemli, i volim da usput ko da sanjam, kao mnoge druge na toj zemlji, pisavše, mislim, Sergej Jesenjin, ali on je to pisao i ti si to osjetio, i po mojoj slobodnoj procjeni u 20 godina braka ipak
donio sobom i nisam do sada primijetio, a ti me ispravi gdje griješim, da li je Gogi posvećena koja pjesma? Jeste, pa upravo ona koja je dobila nagradu u Bugarskoj lirski glasovi. Platno tvoje duše. Možemo li čet nju? Možemo, evo, samo da prije toga još par nekih pjesama, onda prelazimo na te ljubavne. Odlično. Mislim da je bolje tako da uđemo u te. Odlično. Bitno da ne preskoči, da ne dobije taj glavni šamar. Besmrtnik. I ostavi svu bol sebi, a znao si šta te čeka. Da ih kazniš nisi htio, čekao si svu tu muku. I ko jagnje u milosti dočekaše te na cveti. A po tobom besmrtniče teče tvoje krvi rijeka i ne znaj da ti čekaš da ispružiš svetu ruku, da ti vjeru neći ne mogu tvojom žrtvom oduzeti. I bi proklet onaj koji zbog zlatnika izda Hrista, koji pruži ruku pakla, spremi dane od usuda, koji posla crne ptice da ugase tvoje biće, nije zlatnik zasije od crnila gubilišta, i bi proklet brat tvoj koga si zvao Juda. Pođe paklu kad prestade da slavanjava i da sviće, i dođe ti taj dan bola, dan raspeće i stradanja, i dođe taj dan tuge, veliki taj dan peti, i ta kruna od bodeža biti kruna od progona, okovata i zakova crna ruka bez nadanja, a ne znaše da ne mogu biće tvoje oduzeti i da tvoju dušu čeka samo beskraj vasiona. I sada, kada su prohujale sve godine i stoljeća, nad nama tvoj duh sveti spokoj pruži i taj kamen oko vrata kao da si osudio. Ostao nam vječni plamen i vječna nam tvoja svijeća. Nema nikog da se čuje da tugu i da tuži, ko se tvojom žrtvom u svjetlosti i u dobru probudio. I ostavi svu bol sebi, a znao si šta te čeka, da ih kazniš nisi htio, čekao si svu tu muku. I ko jagnje u milosti dočekaše te na cveti, a po tobom besmrtniče teče tvoje krvi rijeka i ne znaju da ti čekaš da ispružiš svetu ruku, da ti vjeru neći ne mogu tvojom žrtvom oduzeti. Dobro. I oni koji pišu, a to oduzimanje ne znaju da nazovu ničim drugim doli benefitima civilizacije koje žive, često puta obmanjuju prazninu koju ove stihove ne znaju da čuju i rimuju prazninu sopstvene duše, ali ovi tvoji stihovi otrežnjujuće djeluju za mnoge koji su zalutali i sakrili su se na svom pogrešnom putu, koji nude često puta ne znajući šta su dok usta svoja ne otvore, a onaj ko čuje ućuti jer ne može da vjeruje koga sluša, a ko je zapravo on koji piše. I imam osjećaj da si ti u toj dilemi, jednoj Eleni ili nekome slično napisao nešto. Hajde da čujem. Prvo ću ući sa dvije pjesme o nekim iluzornim ljubavima, onda ću pročitati ono pravo ljubavi. Ajde. Jer pjesnik može da prepoznaje i da preslika tuđu ljubav na bijele stranice istine. Tuđe mastilo srca. Ti znaš koliko sam prosao godina, koliko sam dao života u prazno, koliko sam prosao krvi da opet dođem do zraka. Gulio svoju kožu jer bila mi je tijesna i samo tebe snio, jer mi je bilo važno da neko svjetlo vidim iza ovoga mraka s ove druge strane gdje nisi bila svjesna. Ti znaš da si sa nekim i da više ne živiš, da si se pustila val u nekom omotu straha. I šta je tvoja staza kad cijel život lutaš, kad ne znaš da se smiješ i novom jutru diviš i kad je tvoje gnijezdo puno pepela praha, a ti u tom mraku svoju sudbinu gutaš. Ti znaš da smo daleko i da si postala tuđa, a šta su riječi moje kad samo žive trenutak, a moje pjesme samo pale sjene u nekoj hartiji žutoj što nestaje i buđa i tražiš pod mojim nebom makar jedan kutak, kažeš svome srcu da voliš samo mene. Ti ne znaš šta je to kada se duše spoje, kad tijela čeznu bride i plaču tvoje ime.
Ti ne znaš kako je teško svako umorno veče kada se ranjenog srca prospu crvene boje i moje strofe veno od ove naše zime, dok zvona naših duša krvare i ječe. Slušamo drugu. To je isto jedna pjesma kada se pjesnik vratio nekim vremeplomom u prošlost i upoznao Marinu Cvetajevu, a pjesma nosi naslov Ta gasla zvijezda pala u punom sjaju. Sjećaš li se Marina Cvetajeva plave visine, tog gnijezda za one koji pišu o slobodi? I šta je pjesnik kad iza domovine, kada mre i kada se opet rodi? I ja sam ti brisao suze da dođem do duše, nisi ni znala sa kim si čekala snove. I plače u tebi Moskva koju ti ruše i ono dijete u tebi što zemlju zove. Prolaze dani, ja i dalje sjena. Znam da neće ostati dugo u tvome skutu. U tebi je pjesma sama ostavljena ko zadnja zima u bilome kaputu. I umrla si sama bez ikog, moja Marina, ali su pjesme ostale vječno da traju, taj bijeg od sebe u smrti i u dubinu, ta gasla zvijezda pala u punom sjaju. Opet smo tu, pišeš mi pjesme o strahu. Uzdalo vjetar briše i munja sijeva i dišem tvoju dušu u jednom dahu za sve što jesmo bili, Marina Cvetajeva. Eto, mašta, ali mašta. A sada slušamo nešto što bi također bilo izgrađeno kroz forum mašte, ali bilo sada. Prirodnije. To je pjesma Platno tvoje duše, za kojemu sam osvojio drugu nagradu u Sofiji, Lirski glasovi. Platno tvoje duše, supruzi Gogi. Za sve što snivaš, podigni čašu, platno tvoje duše razapeto čeka da naslikam ruke i sudbinu našu, ovog našeg sunca što sja izdaleka. Kolimena zora probudi ćutanje, konac tvoje bluze oko moga čela i bakarni pogled postavi pitanje kada reći hoću ispod bijelog vela. Snijeg istopi topal obraz u divljini, mjesto tvoje suze dariva mi kasno i kao svevišnju u večernoj tmini pokaza se čežnja u sutonu jasno. Planina tvojim koracima hodi, srca naša bijela izgorila tugu, ti otvaraš oči i misliš da brodi tijelo tvoje zlatno u jutarnju dugu. Za sve što snivaš podigni čašu, platno tvoje duše razapeto čeka da naslikam ruke i sudbinu našu, ovog našeg sunca što sja izdaleka. Za tu si pjesmu dobio? Drugu nagradu Lirski glasovi u Sofiji 2014. godine. I da li je to neki medij u Crnoj Gori prenio? Bugarsko poslanstvo je poslalo našoj ambasadi tu informaciju, ali oni nisu to objavili. Eto, nasmije se, zaplako bih. Znaš što me to posjeti? Nemoj mi zamjeriti što ovu tvoju večer ovom informacijom trećem. U Beogradu su imali promociju knjige Balkanska traganja i poslali su nakon te večeri koja je eto na YouTube-u i svi koji hoće nek pogledaju promocije knjige Balkanska traganja Beograd Miška Jukić. Zašto ovo kažem? Zbog toho što je to pismo iz Beograda došlo u Podgoricu. I oni su ga pročitali. I to je sve. Nisu objavili nijedan redak za ono što je u toj sali bilo. Zašto? Zato što nekima nije bilo milo. Aha, mislim da je kod tebe ista stvar. Pa to je to sujeta. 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 Brate, živimo baš izloženi sujeti. Slušamo nešto što sujeta nije. A to je pjesma u kore života. Isto jedna iluzija, ali koja liči na stvarnost. I šta je to bilo? Nije me od majke tijelo izrodilo, ni krvi, ni mesa, ni kože, ni međe, samo tvoje oči iz njih svanuće i neka toplina i kada su studi ranile prozore, a moj pogled i okna razbijena u noć potonula. Daleko je naša nerođena sreća što pupoljak sprema i nije nam niko bio konak i kad brisa smo suze,
kada su nam zavjet bila obećanja veća od vjekova i za 3 života ne rodi se ona koja nam se javi, čeda od sjemena nebeskih obala, presveta Diora, od oca pastira i majke svetice, a i danas tu su na ovom starom licu stazi i putevi od usije Bora, duša zaključana mreža paukova, ja, u grču straha, još od davnina, ne prilazim dušom jer bojim se vira, dosta mi je bilo prekinutih niti i umrlih zora, kao kada nekom oduzmeš suštinu i ne da, da mu se domogne života, a toliko stajala je blizu tvoja vasiona. Još ujutro rano čuješ neko zove i živi u nama, dok god tvorac ima odgovora. Ti u jednom gradu skupljaš kalendare daleke i stare, a ja u svom trenu zamrznutog lica čovjek ili skica, gnizdo koje čeka da izrastu krila, tek izlegla ptica, i na dane svete začula se duša koja drugu ište, nisu nam životi bili svetilišta. Ja monah u tebi, ti patnje u meni, vjera nam je svijetlu pokazala stazu, nema više straha, nema više međe što zaklanja dugu, i stoljeće prođu kad dođeš do daha, ne govori da si bez moga pogleda zavoljela tugu. Tu sam kao nikad obitava sreća, rodila se kćer princeza Diora, izrasla je naša kolijeka od cvijeća, sada su nam plitki okeani mora. Duša grli dušu, nema odgovora, tako nas je neka urezala sila u nebesku ploču. Volim te i ne dam da razbudiš ovu tišinu omota, gdje smo zagrađeni vjerom, uvijeni u kori života. Tišinu omota. Eto, to su stihovi koji zapravo govore kroz tišinu omota o kori života. A sada jedna pjesma koja će zapijati samo egzistenciji. Siguran sam. Pa zavisi kako ko to gleda. Otvorio sam ti dušu kao školjku. To jeste neka vrsta egzistencije, one iskrene. No, iskrena egzistencija. Otvorio sam ti dušu kao školjku i pustio te da je ljubiš, sve moje knjige, sve moje pjesme stavio u tvoje grudi, a slijep od tvoje žudnje ostavio ti srce da mi budiš, mjesto Boga tvoju ruku pustio sam da mi sudi. I šta je pjesnik u toj mreži srca nego varka, zabodeno pero i prosuto mastilo od straha, dijete koje luta stihom, izgubljena barka, duša koja traži dušu da dođe do daha. I tako izdati da kujem redove koji nadu vide, nije ovaj život mrak da mu svijeću tugi gorim, vidim tvoje kasne želje razapete da se stide, i koga sam ja to htio da zagrlim i da volim. Nisi više biser koji sije nego kamen studi, neki usu teški što zatvara vrata raja, san koji me tjera da rasporim svoje grudi i da idem onim tvojim putem boli izdisaja. A pod mojom rukom nova strana kao karta, hvala stvoritelju što umornu dušu nina, što pruži mi ruku da dohvatim svoje jati i prepoznam luku dobra mrežu dušmanina. Otvorio sam ti dušu kao školjku i pustio te da je ljubiš, sve moje knjige, sve moje pjesme stavi u tvoje grudi, a slijep od tvoje žudnje ostavio ti srce da mi budiš. Mjesto Boga tvoju ruku pustio sam da mi sudi. Dvije čerke Nikolina i Jelena, supruga Goga, slušaju svaki tvoj stih. Međutim, tvoja čerka Jelena napisala je i 2 knjige na engleskom jeziku, ali tvoj otac je, spomenuli smo, također pisao. Da li je nešto objavio? On je isto ekonomista. Kako da ne, on je objavio 15 knjiga. Da. Sad treba da objavi, ima 84 godine, 60 godina rada. I dalje ima energiju da piše. I dalje ima energiju da voli. To su neki ljudi od nekog posebnog materijala. Uvijek je tu neka pozitivna energija. Nema depresije, nema anksioznosti. Uvijek postoji taj stepenik koji je potreban da sa dna i iz praha dođeš do toga osvita gdje prigrliš sunce, a sunce je ljubav, a sunce je Bog. Ja mislim da ni on ne bi bio to da Anka nije pružila ono što mu je najvažnije. I
on je mogao da piše i sada može, zahvaljujući porodici koja ste ti, tvoje djeca, tvoja supruga i ono što je on kroz tvoju majku imao, očigledno da je rijetkost. Tako da ste na neki način blaženi ili srećom obilježeni tom antidepresivnom poezijom koja je živa u 84. godini. Da, i Janka mu je vječita inspiracija i dalje što se tiče ljubavne poezije i definitivno taj dan kada se desilo to u maju, ja nikada nisam bio jači. Što bi trebalo da bude suprotno. Jer sam postao svjestan toga da postoji nešto iza kraja. I prisutno je tu dosta to nedostajanje, ali osjeća se ta duša da je tu. I kad smo svjesni toga, onda nam je lakše i da prihvatimo i sebi Boga. I sebi Boga. I sebi Boga, tačno. Slušamo još jednu pjesmicu. Pjesma koja se nalazi u našoj najvećoj svetinji, u Ostrogu. Je li to ona pjesma koja se dijeli? Sila slova, 3. nagrada, Puškinova nagrada. Je ono iz Krune? Ona nije nego iz Trona. A iz Trona, ja. Ali će biti sada u ovoj zajedničkoj zbirci. Tu sam zbrojio svih 15 i plus stoji nešto pjesama novih. U sve moje osame, svi moji osveti. Slušamo je kao blagoslov. Ne plači, jer gore tebe gleda tvorac. Zapali svijeće za mrtve i žive. Vasilije sveti, Ostrog, čudotvorac, ostaše nam suze na padini sive. U Popovom polju svetitelja kuća, pravoslavlje tvrdoš, put našeg monaha, spašavati vjero iz crnog bespuća, od svirepe sudbe, dušmana i kraha. A onda dođe ove nam gore da moliš za naše kuće i kolijevke, da ikone ne bi ostavile bore, da vaskrsne vjere iz krvave rijeke. Sveta tvoja zvono, svete su i stijene, hodaš svake noći sa krstom milosti. Gledaš kako vjera nestaje i vene, razapete ruke i prosute kosti. Gledaš kako braća ne gledaju Boga, kako se i duša u krčage toči i pružaš nam ruke sa tvoga ostroga, da dušmani ne bi iskopali oči. I danas, kad neko drugo nebo plače, neke druge ruke zadaju nam bola, molimo se tebi, Vasilije, jače da pružiš nam milost sa tvog orola. I danas, kad neki gavranovi crni otvaraju vrata nekog drugog hrama, kad jutro nam jave pragovi u krvi i ostanu zdori prozori bez drama, i danas kad zlo pred oltarom stoji, kad krstove naše nosi crna ruka, kad se naše čedo od vukova boji i zvono zacvili od našeg jauka, saberi nas svet i ovako raspete da u svome srcu sačuvamo slave, da nam crne ptice više ne dolete i da nam je vječno naše pravoslavlje. Ne plači, jer gore tebe gleda tvorac. Zapali svijeće za mrtve i žive, Vasilije sveti, Ostrog, čudotvorac, ostaše nam suze na padini sive. Nije čudo da to dijele kao sopstvenu pjesmu. Mada, iz iskustva znam da pjesnik kao ti umamti među onima koji to dijele ima možda 10 njih koji su duboko vrijedni pjesme, ali ima neki o kojima se pričati sada ne treba, a ne zato što se ne smije, pa ću samo pomenuti da znam da nisu svi vrijedni pjesme, ali znam kroz iskustvo da je mjesto i hram i Vasilije sam zaista mjesto koje je za svakog građanina ove planetice sveto i nikada nije u nama raspeto ako znamo da tugu pretvorimo u sreću, a ne pokorimo se onome u nas što znači sreću veću traži od jednostavnosti i pouke. Onda su nam u ume ispružene ruke ostale samo muke, ali evo tvoja pjesma koja nas je sve naoružala vjerom i stihom
koji kaže novom prilikom rađala se pjesma ova, ali nije to samo iz tvojih snova. Ja mislim da postoje one koji su te čuli. Nadam se da su i na ovim frekvencijama. Apsolutno nebitno je gdje su i ko su. Meni je interesantno da si ti u Splitu prodao sada mnogo svojih knjiga i da si i istina živa po Hrvatskoj, Bosni, Makedoniji. Njemačka, Australija, I svugdje Makedonija. prodaješ. Svuda. I sada prvi put Made in neki naš, to je tvoj. Posle 30 godina rada ja, evo, premijera u Luči, kod Miška Đukića. Dobro. Nije da nisam pozivan i u neke druge emisije. Ali mislim da taj nije koncept bio za ovo moje i za ove moje redove. Reći ću ti nešto. Ti si imao 16 godina kada si napisao prvu pjesmu. A ja sam imao 16 godina kada sam u Manastiru Ostrog imao jedno lijepo iskustvo, ali jedan dobar šamar. Ja sam ušao tamo na Admen sa 16 godina i kada sam prišao svecu, ja sam tada rekao, možeš ti da mi ga otvoriš, da vidim ja ko je zapravo on. Ja sa 16 godina, tako, mislim, zadrto, kruto, ali izgleda mi nije bila zamjerena. Samo sam malo šamarčinu dobio. I ja sam se tada obratio, kaže mi, nije vrijeme za to otvorenje, ali postoje dani kada se došao, ja to pokušao za blag način da me uravnoteže. Ja sam se vratio onako nazad u Rikve sa svojim kumom, Tomom Siništajem, Albanac, sjajan čovjek koji je otišao svoje planete u fizičkoj razini, ali interesantan je za ovaj događaj. Ja sam u kolima, vraćajući se sa Tomom Siništajićem, dobio temperaturu 40 stepeni. Zdrav. Kada sam došao kući, legao sam na svoj krevet i topio se. Jednostavno nije bilo dijagnoze. Ljekare koji su došli za grništu u mom stanu su fiziološku hranu kačili, ali nisu mogli da riješe šta je. I kaže mene moj kumar, vidi kumar, imam 16 godina, a imam 26, mislim da je od tada. Pušti ti kumara da ja pođem nazad do Ostroga i da ti donesem nešto od Vasilja i Boga, pa ti to stavi pod jastuk. Možda ti to pomogne prije nego ovi ljekari što će. I kaže on, vratit ću se ja do Ostroga. I ja kažem, pođi kumara, jer ne znam što mi, neće da prođe temperatura i samo se topi. I on mi je nešto donio i pod jastuk to ostavio. I zaista, evo svjedočim, nije moj da tumačim, nego da svjedočim. Stvar se događa. I iz iskustva vam prenosim. Između loze koje je u mom dvorištu i neba, ja sam tada ustao i vidio sam ljubav. Ali ja sam je vidio. Ja sada ne znam, ono je boja, ton, ono je zvuk, ono je možda i taj aum o kome pričam, ono je vibracija, ali nije nešto što riječi prije može da se objasni. Ali ja sam tada sa svojim prijateljima otišao na Ličije, suvoj planini u blizini Niša, predivnom mjestu, i otišao sam dok je hitna došla pred vratima da mi observira tijelo, a ja sam pošao tamo i upoznao suprugu svoje ćerke koja se Ivana zove, a ona se zove Sana, i ja sam za to poznanstvo stvarno zahvalan onome koji na Ostrogu buden spava. A sad da slušamo narednu pjesmu. Pošto si pričao o ljubavi, ja ću sada ovu ljubavnu pjesmu za koju sam dobio Zlatni Feniks u
Skoplju, ako ikada. Ako ikada bez tebe krenem u zoru i kosa sije da pokrije naše zime i ljeta, ako ti nekad naslikam srcu boru, ako te pustim samu na pola leta, ako ikada bez tebe krenem u snove, ako mi mrakovi budu šaptali tugom, ako te nekada pustim tmini što zove, ako sunce gasim da plače sa dugom, ako ikada bez tebe krene ova java, ako i da krenu da ugase nam svijeću, znaćeš da naša ljubav živi vaskrsava, a mislili smo da smo mrtvi na raspeću. Mislili smo da smo mrtvi. Eto, kada se ne misli, ljubav tu je, ali često puta misao nas prikuje na sopstveno raspeće. Slušamo Vaskrsenje. Slušamo nešto što se zove ne pristajem, pjesnici se ne mire, vječiti su buntovnici. Vaskrsavaju uvijek. Svjedoci su vremena u kojem žive, perom pokušavaju ispraviti greške svoga vremena. Neki znaju da se otisnu u prošlo i u buduće, imaju tu orfejsku moć i dobro uroniti između redova u ove metafore i saznajete suštinu ove pjesnikove misli. Ne pristajem. Ne pristajem na vaš zulum i krvavi ovaj danak. Nije moje pleme stado da putuje bez pastira. Ne dam ovaj suvi kamen i zakovan korijen stari, niti je ovo vrelo hladno na kojem se vile srijeću, i ne snije vam ovih dana pobjega onaj sanak. Čini mi se da nam neko u zavjete naše dira, a znate li kako boli i kako traje i krvari za žive i za mrtve kad upališ svoju svijeću. Ne dam da me neka neman ka oltaru mome vodi, da u našoj okućnici stoje neke crne zjale. Ne pristajem da mi neko pragu priđe u odori, dosta nam je ovih koji dozivaju tužbalice. Čekam opet da zasija, da nam grade, da se rodi, da ne gledam suze majki koji su nas zakopale. I šta su nam riječi, braćo, kad umiru odgovori, kad nam plaču u samštini kuća naših okućnica. Ne pristajem na okove, radiji bi da me nije, ko stogovi poređani spomenici naši stali, kome vrata da otvoriš kada su ih zakovali, kome pjesmu da zapjevaš kada su ih utihnuli. Dosta nam je da smo djeca ove crne provalije, a pupovci već u cvatu pupe nisu odustali. Veliki ovaj život kad pomisliš da je mali, kad ti svijeću vjetar vjere čas upali, čas utuli. Ne pristajem na vaš zulum i krvavi ovaj danak. Nije moje pleme stado da putuje bez pastira. Ne dam ovaj suvi kamen i zakovan korijen stari, niti ovo vrelo hladno na kojem se vile srijeću, i ne snijem av ovih dana pobjega onaj sanak. Čini mi se da mi neko u zavjete naše dira, a znate li kako boli, kako traje i krvari za živi i za mrtve kad upališ svoju svijeću. Pa eto, rekao sam ti Vaskrsenje, ne pristajem na smrt. Nema boljih stiha od tih da bi onima koji su trebali da čuju bili saopšteni. Ako je neko otvorio dveri sopstvenih čula, onda bi ono što se naziva šestim čulom moralo i pobudi, ako ne ide i probudi. Slušamo narodnu Eto pjesmu. kako se sve to podudara, rekao si, ne pristajem, to je Vaskrsenje, a sada, eto kao da smo se dogovarali, sve ide spontano, sada jedna poezija u prozi, hristilište, duša, mrestilište. Svi mi kroz snoviđenje, introspekcije, kroz polusan i prividno oboženje, kroz umišljaj, čekamo taj susret. Taj dnevnik duše u svima nam je ispisan. Kada smo usnuli, ti znakovi nam liče na nešto što se ne može utamničiti kroz zjene mrtvog oka. Znate da duša traži da je sveti duh upali u ram i u sakralni ram vjere, gdje je milost oltar koji ti pruža ruke za zagrljaj. Kada spoznaš značenje i jačinu hristilišta, spoznaš i sebe i svoje stanište u krilu vjere. Te nedokučive dubine su sudbinske mreže zlatnih niti astrala u koju zavira odebrani. Nije to oboženje. Nije to umišljaj da si postao duhovno jači u besmislu licemjera koji te podižu na lažni tron. To je ples. To nije igra u kojoj ti sudbina zavisi od posljednje karte. To nije kocka. To je krug u koji si ušao naliven suzom vjere. Nisi ga dobio iz patnje, već iz milosti. Zasluge nisu poklon posle raspeća na dvije obale.
Tvoj čin kroz vrijeme donosi hristilište. Razni su putovi kojima se dolazi na to guvno gdje ti vile spreme i postelje. I taj krst koji nas je označio ne osta simbol patnje. Krst je simbol sreće koji sa Hristom vaskrso iz nesreće koja nije na kraju okončala tugom već spasenjem. Kada se okrenemo iza sebe, vidimo svoja bremena. Često bi promijenili već donijete ogluke u Menolovu herbarijumu života. Ali to lišće koje smo ubrali u cvatu ili uzeli u opadanju drži naš smisao i svijest na distanci besmisli i posvijesti. Hristilište je odgovor u životu kada se desi buđenje dugo čekano. Ono je privilegija, neko ko zna spoznati spas, bira stihiju. Daleko smo od hristilišta ako nam je u strahu konačište. Iz straha gubimo smisao i krijemo se od sebe strahujući od spoznaje. O kako je duboka misao koja pliva u svijesti kroz vjeru vođena. Nemojte je spustiti u vodu posvijesti gdje sva milina pada ispod nule. Hristilište je zbir duša koje su platile ceh i koje se smiju suncu dočekanom posle kiše suza krvi, koje su stradanje pretvorile vjerom u novi život i nadanje. Žrtva se prinijela da bi se vaznijela. A mi smo se probudili kad smo sabrali i sami sebe osudili što smo se čudili da posle suše hristilište bude kao dnevnik stare duše. Ovdje si na naslovnoj strani našavši ovu ikonu Svete Petke i kao svetilište tvoje porodici naznačio to mjesto na kome je tvoja majka Anka zapravo prešla bogatstvo. Ali ova Sveta Petka poznata je kao Paraskijeva. Interesantno da je bila upravo neko ko je odbio bogatstvo. Živjela je podvižničkim životom. Asketski, posvetila se Bogu. A ono je živjela u današnjoj Turskoj. Mislim, Epivat ili tako. Nevjerovatno kako bilo gdje da si. Kako je prosto da to nevjerojatno postaje vjerovatno. Ma gdje da si, ako je u srcu taj čiji je sve, onda si ti toga čije je sve, pa i ti. Međutim, imam osjećaj da se neko želi sakriti iz onoga što si ih ti u ovoj pjesmi prozvao kada si sada rekao ne dam. Tačno sam osjetio da se obraćaš određenim koje nećemo sada imenovati, koji ne treba da budu tu gdje jesu, ali ih trpiš izmoranjem da se trpi da ne bi naudio onome što je besa ovih prostora i ljubav prema sopstvenoj riječi koja zna da liječi. Pa živimo u vremenu kada nečisti, kada fariseji, kada dušmani šetaju ulicama odvrnutih lanaca i kada su upravo na tim mjestima odlučivanja. Tačno. Koji beru te svoje crne plodove. Tačno, kao što je u ostalom i zapisano, pa neka su mi prepostavljeni. A mi slušamo narodnu opet si pomenuo majku i taj drugi život i te rajske proplanke. A ja u novim spisima, isto sad iz novih rukopisa koje će biti zbrojene u ovoj zajedničkoj zbirci, daleko si majko. Daleko si majko, znam da tvoja kuća nema broj adresu. Pišem ti iz duše, učila si tako sina koji plače na tvom zadnjem plesu. Možda je daljina naša vrpca nova. Na nebu ti vidim oči kako kiše, nisu to od bola gnizda golubova. I kad nisi blizu, bliža si još više. Daleko si majko, nije ona kuća prazna korpa pruća, nije ona kuća gnizdo koje vene, ni muzika duša, ni umiruća. Prislave su mila naše uspomene, obale sjete, neće otići. Kažu da će vrijeme propustiti boli, ali ovakav ja sam tvoje dijete. Zakrili tvoji zgolijevke ptići,
srce te bez kraja doziva i voli, kako su sudbine klete i uklete. Daleko si, majko, ova moje sunce prestalo da bježi, ova moje zima prestala da steže, ulovljeni mi smo u sudbine mreži, suza kao inje okno lica reže, sjetim ti se ruke i moje su majke počeo da slabe, nekako sam sad bliži tom uranku, dani i godine bez milosti grabe, vidim te u svijetlu kada usnijem mraku, ostao sam isti, samo sam se suncu uspeo na kraku, ispalio pruće gdje spiju nečisti, daleko si, majko, i sam sebe pitam šta su to daljine, nije tvoj odlazak ostao bez traga, priznajem da opet mjesecu sam plako, kao da me tužne otmu mjesečine, kao da mi sjenka uvire ka pragu, ostao sam bolji, iako me bore udaraju jako, daleko si, majko, svako tvoje rič u meni ste svijeta, predugo sam mila, pustio da šire, i nije sudbina bila nam oteta, čekaš me kod one naše stare klupe, u san da mi javiš, da sam veći svijet od čitavog svijeta, da na našem vrelu i dalje izvire, kako nam se ljubav tamnini opire, da i tamo gore naše slave slaviš. Daleko si, majko, ne pišem ti ovo pismo u suzama, znam da neće stići papirom što brodi, uzalo ga 7 ljudi u bluzama, mi u bilom krugu plutamo slobodi, molim se za smiraj u keliji hrama, molim da se tvoja duša oslobodi, predugo smo bili muka mimohodi. Daleko si, majko, znam da tvoja kuća nema broj adresu, pišem ti iz duše, učila si tako sina koji plače na tvom zadnjem plesu, možda je daljina tvoja vrpca nova, na nebu ti vidim oči koje kiše, nisu to od bola gnizda golubova, i kad nisi blizu, bliža si još više. Interesantno da bi napisao tu pjesmu, moraš, u stvari trebaš vidjeti preko mogućnosti onih koje pruži naša svakodnevna čuva. A upravo Sveta Petka je bila i ostala zaštitnica onih kojima je potrebna pomoć kada su u pitanju oči i kada su u pitanju nervi, i mnogi joj se obraćaju po tim pitanjima, ali iza nje ostaje ono što je, za razliku od Svete Petke Rimljanke, ipak važnije, a to je tišina. Tišina nekako potpuno štima iza onoga što bi trebalo njoj da bude obraćen. A ta tišina korespondira sa svim religijama ovog svijeta. U toj knjizi bio si u prilici da potražiš nešto što bih volio da bude pročitano sa tvoje strane. Pa evo, da ne bude da ove riječi lupaju prazno, nadam se da ćeš u trenutku kad završi rečenicu naći ono što tražiš baš u toj knjizi. Ako se sjetiš, knjiga je obimna, jer knjige nisu velike, nisu debele, nego su obimne, i stvarno je ona obimna i nosi... I pjesnik je našao. Onda slušam. Paraskeva. Nema više groma da grmi, nema munje da plaši i sijeva, samo jedno čedo što sa majkom hrli da čuje zvonike. I bratska se ruka Božjom rukom uputila s vodu, tu na nekom snopu kraku od mramornog mora, i poželj da živi kao Božji sluga, da podvižnik bude mila Paraskeva. Pustinje Jordana bio je ruka Hristu koju pruža, da u poznu starost osta da se nada sinu sa raspeća, i u kasne snove začu glase, da se domu vrati, da svevišnjem pođe posle 2 ljeta kao bila ruža. I šta je dolina, kada ne izniču pupoljci od cvijeća, netaknuta tijela koja neće nikad umirati. Sestra svetitelja Jeftimija od Galipolja u svom domu nađe smiraj kada krenu raju. Ne mogaše tijelo da je zemlja rani i postade sveta, vječna Paraskeva, bi to Božja volja. Počeši rijeke nemirne i hladne da polako staju, jer beskraju idu samo oni rukom odabrani. I postade vječna kada svojom smrću krenu iz početka, mučenica sveta ode sinu Božijem za navijek da služi,
da na svojom glavom primi svjetlost oreola i po svetom danu petom posta sveta petka toga dana nema da se plače tuži, samo svijeća kapa svoje suze sa voštanog stola. Nema više groma da grmi, nema munje da plaši i sijeva, samo jedno čedo što sa majkom hrli da čuje zvonike i bratska se ruka Božjom rukom uputila svodu tu na nekom snopu kraku od mramornog mora i poži da živi kao Božji sluga, da podvižnik bude Mila Paraskeva. Za numerologije također bi bilo interesantno još dublje sagledati ono što priča ova priča, a to je broj 5 koji stoji iza petke svete i iza te priče Paraskeve. Taj broj 5 mora biti prepoznat kod onoga što je u numerologija. Ovdje si u pjesmi prije ove spominjao broj 7 koji je u tvojoj pjesmi našao utočište kao u mnogim religijama širom svijeta, od Sankije, Veda, Biblije, Kurana, pa i u judaizmu prisutan je u knjigama kao što su i Kabala i one koji su pokušali objasniti ili naslutiti šta ono što Sankija kaže 2 na 3 minus 1, to je broj 7, zapravo znači. Do tvoje sedmice ti si došao i u svojim pjesmama. A ja sam došao i do Krune, koja je doživjela najveći uspjeh, a ona je bila po redu 13. zbirka. Mnogi sujeveni ljudi izbjegavaju ovaj broj. Nepotrebno. Po nekim vjerovanjem je nesrećan. Ja ga nisam htio preskakati jer jedini koji nije djeljiv. Prost je, nije savršen. A ko jeste savršen, samo svevišnji. Zbirka Krune nastala upravo tim prostim hodom duše sve ove godine. Nastala je nesvjesno, onako tiho kroz redove koji su bili znakovi, bez značenja. Već je postojao tron tamo je monarhije stihovali se, nije naslučivala kruna kroz tu maglu, zbog koje mnogi odustanu i puste da traje. Ja sam u vaskršnjem postu počeo da pišem od blagovijesti, Bogomajici divi, sonetni vijenac, pa brskrsnući iskusa i još mnoge sakralne stihove koji su me doveli do krune, do odgovora na ta nadahnuđa i do odgovora zašto je to vrelo dato meni i ko je kruna. A kruna je majka. Da. Normalno, ali u toj kruni ti si nastavio sa radom i nakon te zbirke nastavi se sa pisanjem. Međutim, sada pišeš, ako se ne varam, u PDF-u je, kao što spomenuo smo na početku, i 16. knjigu. Da posjetim, tvoj otac je napisao koliko? 17-18 zbirki. Znači, imaš vremena? Kako da ne? Ali mislim da nije u kvantitetu, nego u kvalitetu. Ali svejedno, u broju. Da, u broju, tačno. Da. Znači, ti predlažeš da nešto pročitam od ovih novih... Tačno. Da bi zaokružili priču. Zaokružit ćemo i sa pjesmom album što sjeti na usnule. Kako su postali jeftini ljudi. Kako su postale jeftine riječi. Nije mi muka da gledam jer vidim dalje i niko sem Boga neće da sudi. I zvonik ne zvoni jako već ječi i onih anđela ja vidim 7. Vitez ih šalje kako su postali jeftini ljudi i neko je postao svako. A moja sudbina kleči i neće je preteći iz gore vuci. Neću nad njom plakati žedan, niti se dušom plašiti tasa, jer svijeće vjere upali muci, jer živim ovaj život jedan i pjevam Bogu u pola glasa. A oni što plivaju ispod leda, neka se nađe tu ispod nule u brazdi onog crnog reda albuma što sjeti na usnule, kako su postali jeftini ljudi, kako ti nekako olako priđe, neko ih pusti, neko ih primi na svoje grudi, i zmija lako u njedra siđe, ne vidi oko kada dignu gusti, postane nevid za bestide i kujem svoju sreću do kraja, sve manje želim da gledam, ima li Bože tajne beskraja, da je se grešam ja predam. Ali to je interesantno da si sada prešao u jednu fazu koja je
prisutnost optimizma, ali i prisutnost vidne svjesnosti o surovosti nekih koji to ne bi smjeli i ne bi trebali biti. A upravo na Ostrogu, u tom dijelu koji dijeli tvoju poeziju i ona jeste blagoslov, nalazi se i dio koji je pronašao magistar arheologije Boško Iković i našao je dijelove koji pokazuju da je tu, baš na Ostrogu, bilo ilirsko svetilište od davnina na tim mjestima, a da je neposredno uz Ostroške grede, a to je našao i svjedočio u mojoj emisiji na televiziji, ne, na Radio Free Montenegro, sin ministra vjera gospodina Tomovića, koji je blaženo počeši, a blaženo počeši i Slobodan Tomović, a on je našao tu među Vuka Manitoga upravo sa jednim planinarem Zoranom Miratićem i on je također neposredno pored Ostroga. I jedno i drugo, Ilirsko svetilište, Ostrokovo svetilište i Vukova međa svjedoče u dubini onih veđa koje dozvoljavaju da oči poezijom vide. Jer na ovom tlu, na ovom terenu ima takve dubine koje izgleda da ne treba da čekaju kod tebe i kod sličnih, da im neko oči otvori. Ali bojim se da u politici možda bude neko izvana koji prepozna utočište svoje u njedrima kojim Crna Gora zove, a mi koji baštinimo ovaj kamen nećemo znati da čujemo koje starine kroz Crnu Goru zovu i postaćemo sinovi kruti koji su sitnim novcem naduti i prodaće i ono što majkom zovu. Ali pjesnik kao ti upravo to sprečava. Nadam se da će biti dosta onih čvrstoga glasa, ali i pravoga stasa koji će znati šamar da opale nemani koje se lažno prikriva i predstavlja kao neko ko nas brani. Slušamo pjesmu iz nove zbirke. Ovo je promocija, ujedno predpromocija jubilarne 30. zbirke Sve moje osame, svi moji osviti. A pjesma nosi naslov Svi idemo nekako nekim slijedom, spontano, a povezano. Interesantno. Što kaže Mičko, sve 100 brojevi. Sinkronicitet. Tihujem u sebi. Tihujem u sebi, u ovom sablasju više nisam sjena. U ovom obzoru više nisam zora. U ovom pogledu više nisam zjena. Na ovom stablu više nisam kora. Gledam te kroz okna umrlog prozora. I bježim od mraka kad sprema se smjena, a kako i ne bi, pritisla nas muka nekih novih bura. Stavila je glavu iskra koja tinja, ne otvara više suncu naša škura. Kako nam je želja mrtva milostinja. Tihujem u sebi, u ovoj magli tražim tračak nade, u ovom sivilu tražim ruku spasa, sletio mi golub da ponese jade, što dođoše vjetrom ranjenoga glasa, kako nam je sudba stavljala ograde, koji nas je obali gurnu sa talasa, a kako i ne bi, pristigla nas muka nekih novih muka, vaznjelo se dobro pred duga nebesa, da nam je oblak nebesna poruka, šta nam imena u kamen uklesa. Tihujem u sebi, našao sam braćo neku novu kuću, našao sam majku neku drugu sreću, dosta mi je samom u suvome pruću, da ne gledam ovu zbilju i nesreću, ostavio ja sam sablast umiruću, upalio streći kandilu i svijeću, a kako i ne bi, kad sam svoje vjeri raširio krila, kad sam svome jatu opet zakrilio, kad sjedim na vrelu anđela i vila, kad sam tihovanjem vjeru zagrlio. Odlična pjesma. Upravo ta tišina je ono što je i praskijeva Daniela sobu.
A sada slušamo naredno. Iz iste zbirke. Iz iste zbirke, Ajde. to će biti početnih 100 pjesama. Pišem tebi, Bože. Pišem ti mastilom koje si mi dao. Nisam ti rekao da preteško breme nosim, a nisam se mukom otrovao, posijela vjera rajskog vrta sjema. Nije meni hladno u mom životu ugrijalo Bože sunce našeg neba, sanjam ti raspeći i sina Golgotu, kako sam se suvog nadostio hljeba. Pišem ti u svijeću, peron ti se jadam, duboko je more kada dnu se predaš. Molim se za milost, ustajem, ne padam, znam da mi grešnog u milosti gledaš, nije meni teško u ovom sablasju. Još tražim izdanke otkosima žive, samo sam usnio u nebesnom klasju, polomio staze od mjeseca krive. Pišem ti u suze otvoreno pismo, znam da plavi dvorci nemaju adresu, osjetim svevišnji da uspjeli nismo, plesati se sudbom u posljednjem plesu. Nisu moje želje tvorče, moja bajka. Skupio sam malo snage da prebolim suze što osjetim kada dijeva majka šalje glase svete da se tebi molim. Pišem ti u skute maglom iz dubina, nismo se na ovom putu namirili, ulicama gledam sinke dušmanina. Sve smo svoje međe svete pomjerili. Znam da sam dijete koje redom sniva, ne onu gordosti što hodi prelesti. Vodi mene vjera tihovanjem živa, u truleži neće kost uz meso strasti. Pišem ti u skute platna koje širim, pozdravi mi majku ako hoda sama. Ja u svijetu milost ovaj život živim, ne okrećem glavu prošlim godinama. Znaj da težim putem opet raste trava, svako svoju sreću, svoje pute bira. Ne plašim se smrti kada vas krsava duša koja traži samo malo mira. Pišem ti u sreću svojih izdanaka, ogrijalo sunce moga okna slika. Polim se svakog jutra i uranka, blagosilja je pismo od jednog pjesnika. Ali, ako sam te dobro čuo, ova zbirka treba da ima 100 pjesama. Ne, to je novih 100, a 1400 radova. A je li Proznih to i moguće? poetskih, jest. Na 587 stranica formata B5, znači na jednoj stranici može da bude 4 do 5 pjesama. Na primjer, ako sada Sonetni vijenac koji ima Novi 100 pjesama, ukupno? i ostalih, sad kad bi sabrao Minja, Kruna, Tron, Kruna ima 400. Ne, ali ovo najnovije, ja? I će imati 100. Prvo ide tih 100 novih pjesama, pa onda idu one od prve do posljednje, do romana. Znači sve zbirke prethodnih 15 i novih 100 i nešto pjesama. Knjiga. Prethodnih 15 knjiga plus. Pa kako ćeš... To je B5 format. Znači u radiju mi je dobro prijatelj iz Komova, sin pokojnog Ratka Deletića, Mladen Deletić mi je radio prelom. U radiju je dobro, jer na jednoj stranici će sad biti, na primjer, po 4 manje pjesme 5. Tako da je ukupno 1400 radova. Da sam radio jedna pjesma, jedna stranica, bilo bi 1400 stranica. 1500. A ovako 587 na B5 formatu. To neće biti ni malo jeftino, a... Veliki projekat. Sve sam završio što tiče preloma, ali još nije izašli iz gnjezda, jer fali još nekoliko kockica finansijskih da to izađe iz gnjezda. A interesantno da tih 100 novih, koje eto sada spomenuo smo, upravo spada u tu priču koja je i Dante svojim pjevanjima. 33 su vam bili pjevanja za raj, 33 za čistilište, a 34 namijenjeno paklu. I kaže, samo kada se zajedno nađu, to trojstvo u toj borbi čine upravo tih 100 novih pjesama, jer 33, 34, upravo je 100. Tako da ni tu nisi full znači osjetio si nešto što sad bi ti pročitao nešto što ide prije ove zbirke. Ajde da čujem. Izvoli. Prije 30 godina krenulo je pero i mastil srca da boji bijele stranice.
Baš kada je ispisivalo prve stihove, nije ni slutilo da će prije ravno 20 godina slomiti stih i iz gnijezda izlaziti iz krčaga duše kao vrela koje je pjesniku dao Svevišnji. Stvorio se tako slomljeni stih 6. godine, iz dubine i nutrina doživio misli koji su plestale u zarobljenoj posvijesti. Pravi pjesnik, onaj koji se takav rodi, neće svoje stihove ostaviti da čuče sami i ostavljeni u omotu tišine. Tako i naslih ovih sabranih dijela ne ostavlja sa jedne strane da nešto utihne, iako su sve 8 definicije samoće, osamljenosti, samotnosti i samotinje. Ja moje osame nisam samovao u tamnilu. Ja sam moje osame samovao u sjeti, u ljubavi sa perom iz dubina, sa perom koje plače. Ne, to nisu brojanice bola, već biseri nadu u skutu platna na kojem duša traži samo malo mir. Ta osama iz dubina tražila je daleku riječ u cvatu, presmira je do gorelih svijeća, dok dočeka procvalu pjesmu kao lastu. Osama je pjesnikova liturgija. Ona moja staza nebesna i zlatna. Tako da su sve moje osame i sva moja dozivanja da se u pričešću stihom prinesem i vaznesem njegovom vječnošću. Baš te osame su moja tihovanja. Upravo sve moje osame u mojoj definiciji opisujem kao sva moja tihovanja gdje nisam sjena niti zora u obzorju. U svim mojim osamama ja sami tražim tračak nade kroz vjeru. Sa tom nadom tražim i sreću u suvome pruću. I nije pojenta čekati plamen vatre, već snop sunca, koji je Bog i spasenje. Te tajne sine Božjeg i to pruće sanjamo kao svijetle jasle vitlajem. Kada kroz sve osame dođemo do svih svojih osvita, znaćemo da su one naše suze bile kiše vjere, a sve one tajne, tajnovane koje su bile tamnovane naše čistilište, koji u osvitu svetilište. I sva ta razapinjanja kroz ove stihove pune 3 decenije nisu golgota, već gutljaj života koje nam je dao milostivi. Ništa se nije izgubilo kada se izustilo, kada riječ postala veća od trenutka, od vremena, kada je stih postao zavjet i molitva, kada su vrata slobode otvorila razum, a zatvorila obješenu posvijest. A šta je krug koji često pominjem među ovim redovima sem lavorika? Baš ona lavorika koja je real Sina Božijeg, koju je bodljikao u krunu dželata prosvijetli i vaznio, kako bi za navijek živio u beskraju. I sva ta vasiona gdje plešu duše, gdje anđeli sa svojim viteozom čuvaju vrata dobra, nije neki drugi dom, već vraćanje početku. Gospod nas je stvorio i podario zemnu misiju, tako da život, smrt i posljednji zemlji koraci nisu naše polazište, već hod po jednoj strani u mimohodima sa sudbinom. U svim mojim osvitima vidim svjetlost moga neba snopom odori. Ne to ni umišljaj moj pogled mristi navijek isprošenu vjeru. Puno puta se sjetim, pređem preko svojih misli otiskom vremena iz crnih tamnica uma, izbavi me molitva, pa makar ona bila i u snovima, onda kada umislimo da smo se našli pomeđu molitve i kletve. Svi moji osviti su moje ognjište u plamenu kao magma sunca, koje ne da britišemo ispod leda i koje ne pravi spomenike srca. Često je mojim pjesmama osjetu veno i gnizdo srušeno. Često u pjesmama pominjem umrle svijeće, jastuke od traje i karte bez kraja. Pominjem jer nisam odustao od toga da drugome kroz redove pokažem baš tu kartu bez kraja. I stražari i pjesnika na mrtvoj straži već neko vrijeme, od 30 godina nekome piše pjesme. Ne, one nisu iz moga života. Njih je mene poslao tvorac da moja duša vašim dušama miče veo. I svi ti dolasci u rane sate na pola života nisu uzaludni. Ja ne slutim u zaspaloj noći, ja ne strepim, niti se bojim mjesečevog pakla, niti nekog usuda. Ovi redovi su slamka spasa koji čita sa rukom na srcu. I sve te kasne mjesečeve mjene neće nas odvući u sablast niti u sjene bezlične. Ovdje u ovim rukopisima su sve moje osame, svi moji osviti kojim je rezultat ljubav. Ljubav i vjera iznikle iz tapija bola, kao one zvijezde padalice koje se u sebi bude. Ovdje u ovim rukopisima, koji u sebi imaju zemni i kosmički dah, ljubav nije leptir tuge, niti je strast, niti strepnja, nije suda, već dubina u kojoj sanja neutješni pjesnik. On ne traži utjehu, kao čergar u Nojevoj barci, niti ga zanimaju ta lažna svjetla života, jer on to nije. Pjesnik traži utjehu u iskrama, u snovima koja sanja otvorenih očiju gdje pjesmu poju odabrani. Dosta sam godina proveo u bijelom kaputu i pisao poglavljima duša, ne da bih nekog zasinio, već da bih nekog probudio ko je usnuo u ramu iluziji. Svi moji razgovori sa majkom koja je Bog na zemlji nisu samo nedostajanje, već dokaz da postoji nešto iza kraja,
gdje ožive albumi koji u zemnom životu sjete na usnule. Nas ne bude zvona, već ona zvone u nama. Ona za vječno zvone, na ječer ljubav minja straže i kad me bol zidala s pjesmom. Sve moje osame, svi moji osviti su izraz i izlaz iz beznađa i besmisla. Ovaj priručnik za dušu. Mnoge su čitaoci ovi stihovi i prozni tekstovi isilili kada su stali na slomljenu gredu života. Kada budete čitali ovu moju 16. knjigu koja je moju bila i kada budete tihovali u milosti u svom toplom kutku i kada budete našli između redova odgovore na pitanja koje niste mogli rastumačiti, shvatit ćete koliko sve osami i svi osviti imaju snage. Ovo je knjiga otvorenih karata koja osvješćuje i sklanja zabludi i iluzije ko liče na stvarnost. Ova knjiga je vrteš kuma koja čeka trenutak da se usudiš. Ona odvaja svijest i razum od postvijesti takvom lakoćom jer vas stavlja ispred strahova. Usmjerava na cilj koji je pobjeda, a ne destrukciju i gubitak. Sa ovom knjigom ne možete izgubiti sebe u sebi. Ova knjiga je kao mač koji mogu uzeti samo posebni koji se usuđuju da sami sebi pogledaju u oči, iako su često na ivici života. Ova knjiga je hod po žici, ne u smislu opreza od rasudnih misli, već zbog realnosti koje je surove i koje pokazuju jasnu sliku. Knjiga ti daje četkicu, a ti onda biraš platno i bojiš stranice života. U svim mojim knjigama koje sam zbrojio skupa sa novim rukopisima, puno sam pisao o mojoj djeci Nikoline i Eleni, o supruzi Gogi, pisao sam o domu, Pragu, o majici, o Bogu, pisao sam o ocu koji je stup, o svojim korijenima. Nisam ispadao sa kolosijeka, slikao sam riječima tuđe ljubavi, boli, sreće i nesreće. Nisam se izmicao, niti ćutao ljubav iz predgrađa. Sve moje muze su ostale i dalje zarobljene na onim žutim listovima. Često sam prosio, volio i ljubio u pjesmama, vaznosio večere na nebeskim balovima koje sam gledao kao u zbilji. Bog mi je dao da vidim dalje, Bog mi je dao da pišem o svecima, o probuđenim dušama, o zaspalim selašima, dao mi da spoznam duše tako što ih pjesmom otvorim. Nisam se umislio, nisam se osilio, samo sam se usudio. Pjesme sam uramio vjerom, sve one su duhovne čitaoci, čitanjem osvijesti probude dušu koje je kandilo tidu. Nisam se puno zagledao u zvijezda daleke, nisam se u zvijezdu gdje sam stavio krst oko duše svih ovih 30 godina. Čuje se pod ostrogom pjesma koji krasi ovu zbirku. Vezani kosmički vijenci kojih ima 10 su stubovi ove jedinstvene knjige koji se 12 poglavlja duše donose broj 22 koji mi je od posebnog značaja. Ne, ovo nije moje numerološko gledanje, već istina koja je moje polazište. Polazište meni, onome ko čita, predstavlja tranziciju kao drugu priliku da se snovi pretvore u stvarnost. Nisu to snovi u smislu velikih želja i neskromnosti, iluzornih stvari i nerealnih ambicijama koji teže nesvjesni, već one prosti i skromni prelazi iz paralelnog života posvijesti u kojoj mjesec čuva stražu na onu stranu gdje sunce budi usnulo tijelo iz grča, koje umazano suzama rose, koje se iz dokučive želje pretvaraju u niske, koje znači ispunjenje. I nije čovjek ispunjen ako je razvratan i ogoljen zabludom bez stida. Sokoliti su u ovoj misiji ne znači u prazno praviti mahove nebom koje nije tvoje. Kažu da nema međe granice niti stanice na toj nebesnoj karti. Puno puta smo vidjeli da bi neko i beskraj utamničio, stavljajući nesvjesnima granice razuma. Kada vam neko želi kontrolisati vaš komad neba, znajte da je to đavolja igra. Svi koraci koji su tragovi znakovi koji su u ovom mojim svjetlim stranicama vode do svjetlosti. Dosta ima u ovim stazama života trnja, jer smo birali najteži put, da bi sve ono čemu pišem imalo smisao. Sve one ruže na onom kraćem putu su zamke zabluda. Pitao sam se često da li da zbrojim sva djela ili da pravim trilogiju. Onda sam presjekao misli odlukom da će ovo putovanje biti bez prekida, bez stepenika, koji će postepeno otvarati spoznaje vanvremenske riječi. Morat ćete u ovim mojim pjesmama, pričama i proznim tekstovima naići na neku slovnu grešku. Ponovljenu pjesmu morat ćete u svim mojim osamama i svim mojim osvjetima naći na neki zarez koji će vas učiniti suvišan, koji će prekinuti onaj niz osjećanja koji me klizi u trenutku. Možda je baš on znak da preskočite trenutak. Ne u smislu da se vratite unazad, već da se osmilite i da preteknete, jer on je znak da se ne opustite kada vas ninaju riječi koje često znaju da opiju zanesu. U ovoj mojoj jubilarnoj knjizi nema privide, nema sažaljenja niti odustajanja. Odustati znači prepustiti se crnoj ruci. Volio bih da kroz ovaj moj rad koji obilježava 30 ljeta iza kraja nađete svoj osvit. Baš ta riječ i rješenje rebusa moje misije. Samo posebno mogu gledati u sunce. Ova knjiga, iako ponekad baci očaj, izmami suze, ne ogleda destrukciju, već introspekciju. Kada budete shvatili ovo putešestvije, shvatit ćete koliko je malo potrebno da se probudite na ovoj svetlosnoj strani.
Mnogi su se probudili i ove redovi su im postali kao amajli. Ako vas nakon čitanja nešto ponovo bude vraćalo ovim osobama i osvitima, onda sam siguran da sam napravio podvig. Ne u književnom smislu, već u onom iscjeljujućem. Za podvig je dovoljna jedna duša koja se vraća na svijetli kolosijek da se bristi u milosti. Ostaje mi da vam poželim ugodno putovanje. Nema potrebe da vam poželim sreću. Nije ovo rudni zlat. Ovo je priručnik duše koji je pisan da svakome donesu sreću, pa makar ona bila i ožiljci. Eto, za tu tvoju najnoviju knjigu, koja bi objedinila i to što si ranije donio i ovi 100 novih, ipak te dvije tvoje ćerke su najbolja vodilja, jer jedna je najvjerovatnije reinkarnacija u smislu koja možda ne bi bila najbolje opisana kroz ovu riječ, ali upravo Anke, a druga upravo tvog oca. Jedno i drugo su pruženi rukom svojom koja je kroz imena tvojih ćerki možda i najbolji pozdrav tvojoj knjizi. Nikolina znači pobjeda, a Elena znači svjetlost. Elena je prisutna u Sloveniji, Hrvatskoj, Srbiji, Rusiji, Bosni i Hercegovini i širom Europe. Nikolina je prisutna i kod Svetog Nikole i do današnjih dana po cijelom svijetu vaznesena, i ta priča može da bude upravo i pobjeda i svjetlost kao ono što bi poželjeli pri kraju našeg druženja tvojoj knjizi. A za ove nekoliko minuta do kraja ostavljamo tebi da odabereš što želiš kao pozdrav da uputiš svojim slušalcima. Jedna pjesma koju sam posvetio Mariji Kostić. Marija Kostić je bila profesorica biologije iz Kruševca koja se borila sa opakom bolešću. Operacija je bila u Atini i mene su pozvali da u restorani Porta u Kruševcu ispod manastira Lazarica napravi bilo veče humanitarno za donaciju Marije Kostić. Ja sam napisao pjesmu, ona se tamo puštala na video bimu, skupljali smo neka sredstva. Nažalost, ona nije dobila tu bitku. Ja sam se kasnije vratio pjesmi koju im ista Marija čula i vidio da sam na neki način joj trasirao put ka raju. A ta pjesma nosi naslov Nije ovaj život uzeo da se pusti. Nije ovaj život uzeo da se pusti, u Lazarevom gradu stigle neke ptice, nismo se predali nikada srobiše. U nebesnoj porti ne čuju se boli, oblak nam pao na konake gusti, molim se do grli molta Lazarice, a samo sam pjesnik koji srcem piše, koji se za tebe svevišnje me moli. Nisam ti ne istreo, dušom te branim, koliko su duge noći koje mile, ne znam kako diše ona tvoja bluza, koliko je jaka naša suština, kada svoju dušu molitvama hranim, kada ištem tebi sve anđele vile i neće nas crna rastavljati suza, nit nositi virus sudbe iskopina. Vidim kako radost puni tvoje biće, kako opet rađa se i klija. Neće nas pustiti pastiri u zoru, vidim tvoje oko kako jako sija, kako je to streće rađa se i svića, nismo se streli u pjesmi Marija, čekamo sudbinu u bilu odoru i da dani teški budu iluzije. Evo me bez tuge Lazarevom gradu, lako li je nekom naslikati sreću. Vidim kako vjetar tvoju kosu dira, kako sa prozdora mašu tvoji ptišći, vidim kako opet sluša serenadu, bosonoga hodiš po uvelom svijeću, kako u tvom srcu sretaki ti svira, da si opet tu, da nećeš otići. Miodrag Minja Milačić, ekonomista koji pjeva na ovaj način, iz zbira koji je važan, jer opet je u tom zbiru ova paraskeva sa naslovne strane je rođena 1978. godine, 1 i 9 su 10, 7, 17 i 8, 25. Upravo ta petica paraskevina i
dvojka ove priče dualnosti ekonomista i pjesnika čine zajedno sedmicu, onu koja nas tjera da se sjetimo da je zajednička nit u svim religijama samo jedno i temeljno neizgovorena, a često i nepravedno uzeta od onih koji ne znaju smisao da ih vide, ljubavlju se može nazvati, a ona nas brani i sigurno od nas čuva, da nas onaj ko nas tobože riječima brani, a želi da nas sahrani, ne prepoznaje naše izdanke. Izdanke majke, učiteljice i oca književnika nastoje tako jedan od ljudi čiji su knjige najprodavanije i najplodniji pisac u regionu, ali nažalost u našim medijima, kao što to obično biva, i sujeta istina je i ovdje živa, neprepoznat. Kada će i šta će i da li će, ostaje da se vidi, ali i Marko Miljanov je i od albanskog i od crnogorskog ili ako hoćete i srpskog dijela priče ovome što jedna na drugu i treću stranu liče, to su primjeri čoste i judaštva, a bogomi ili bogami potanka to knjiga bijaš. Da li će ovi koji se sujetom brane i ovu knjigu pokušati da sahrane i da tu knjigu čoste i junaštva naprave još tanjom, ostaje da se vidi. A vama slušalci, kako vam se ova emisija svidi, neka vam bude po onome što s sobom donosite. Miodraže, puno ti hvala za kraj tvoje riječi i pozdravi se sa slušalcima. Hvala slušalcima radije Crne Gore prvog kanala. Hvala tebi, Miško, na pozivu. Hvala što sam bio dio tvoje emisije Luča, te baklje koje se nadam obasjeti i ove moje stihove. I drago mi da sam baš prvu promociju u mojoj rodnoj Crnoj Gori imao kod tebe i nije ništa slučajno. Što kažeš, ti brojevi su se neki poklopili. Želim još jednom svako dobro i svako sreće našim slušalcima i neka ih čuva dragi Bog. A ja bih na kraju našeg druženja i na početku upoznavanja vas, poštovani slušalci, sa svojim knjigama, da pozdravim i našeg Tonca, koji je jedan predivan pjesnik, gospodin Nikolić, koga često puta slušate i često puta će biti prisutan i na mom Facebook profilu, a sada će tu biti prisutni i stihovi koje ste večeras slušali, jer nalazim da putevi duše, ma kako neprepoznati bili, dovoljno su zdravi, dovoljno su čili da će preživjeti svako raspeće. Pozdrav!